Humanitarna akcija Lepeza riječke ljetne noći u organizaciji AMEK Rijeka tekstila u suradnji s Hrvatskim narodnim kazalištem Ivana Plemenitog Zajca za cilj je imala nabavku namještaja i didaktičke opreme za dječji dom Ivana Brlić-Mažuranić, podružnicu Rijeka, koja trenutno skrbi o 11 djece u stalnom smještaju te o 5 koji su na cjelodnevnom smještaju. Djeca koja imaju roditelje, žive s roditeljima, ali tijekom dana otprilike 8 do 10 sati borave kod nas. Ova donacija je naravno nama dobrodošla i od velike nam je pomoći. Rijeka tekstil i Narodno kazalište Ivana Zajca su nam zapravo jako izašli u susret i opremili naš kabinet za rad sa djecom koja su neurorizična. Broj djece se stalno izmjenjuje. Najstarije dijete koje trenutno u njemu boravi ima 3 godine. Skrbe za djecu od rođenja do 6. godine života. Kao i cijeli sustav socijalne skrbi je u jednoj velikoj transformaciji, pa mi zapravo više nismo, ne bismo smjeli biti i trudimo se da ne budemo dom gdje djeca žive i odrastaju. Naime, djeca kod nas privremeno smještavaju maksimalno do 6 mjeseci, u iznimnim slučajevima ostaju duže i zapravo zajedno sa Centrom za socijalnu skrb im nalazimo neke druge alternativne oblike skrbi. 15 djelatnika podružnice dječjeg doma Ivana Brlić-Mažuranić pružaju djeci ljubav i skrb 24 sata. Ja imam 5 unučadi. Svaki puta kad ovdje uđem, srce mi je veliko, a moram priznat malo i tužno. Zapravo kad vidim, njima je ovdje sve omogućeno. Možda mnoga djeca nemaju to u obitelji, ovo što imaju ovdje. Projekat Lepeza riječke ljetne noći provodio se tijekom ljetnih mjeseci prikupljanjem dobrovoljnih priloga za ponuđene lepeze koje je likovno osmislila dizajnerica Anja Škrobonja. Istovremeno, uz prikupljanje donacija u kazalištu, kutije za novčane priloge bile su postavljene u svim poslovnicama AMEK Rijeka tekstila. Prikupljeno je 20.000 kuna. Nama je jako drago da smo danas ovdje, 12. mjesec, u nedjelju je Sveti Nikola. Htjeli smo da to bude, evo, baš ono, za Svetog Nikolu jako smo se radovali. Susret s djecom smještenom u domu za sve je danas bio vrlo emotivan, pa i za dizajnericu Anju Škrobonju, koja je danas proslavila i 25. godišnjicu humanitarnog rada. Uvijek je emotivno, uvijek je jako lijepo, jako je dirljivo. Najljepše je kada dođete na kraj cijele priče i kada dobijete one osmih i one zagrljaj. I da, još uvijek imam suze u očima, posebno je. Zahvaljujući projektu, dječji dom Ivana Brlić-Mažuranić dobio je terapijsku njihaljku za rad s neurorizičnom djecom, te didaktička pomagala za razvoj psihomotorike. Na donaciji se iz doma zahvaljuju jer će im biti od velike pomoći u radu.